Boksima, ja gledam u ekran. Bok svima, ja sam Gordan i dobrodošli na moj YouTube kanal. Ostanite sa mnom u ovom videu jer ću vam pokazati kako optimizirati svoj YouTube video za YouTube tražilicu. Ovaj video će vjerojatno biti malo sporiji od prethodnog jer će prethodni jednostavno služiti kao trailer za moj YouTube kanal i zato sam ga snimio i htio u njegov baciti što više sadržaja i što više toga. Puno editirao i napravio ga sa puno informacija i više nekako općenito, ali danas krećemo step by step na to kako zapravo uspjeti na YouTubeu. Znam da sam imao govor o tome da ne treba biti motiviran uspjehom i novcem, ali na kraju dana svi želimo zapravo to od onog što radimo. Svi želimo pretvoriti svoj hobi u nešto od čega možemo živjeti. Zašto smatram da je bitno znati što su ključne riječi, kako ih koristiti na YouTubeu koji je tražilica gotovo kao i Google. Ključne riječi su neki pojmovi ili izrazi koji opisuju vaš kanal i ono čime se na njemu bavite. Kao što sam spomenuo u prošlom videu, postoji nekoliko alata koje nam mogu pomoći u istraživanju ključnih riječi. Jer koja je ideja? Zamisliš nešto o čemu bih htio snimati video, ali onda isto tako moraš vidjeti da li ljudi to uopće pretražuju i kakva ti je konkurencija. Tako da pokazat ću vam na primjeru svog prošlog videa, odnosno svog prvog videa, kako koristiti TubeBuddy i onda kako napisati ključne riječi. Kada su u pitanju ključne riječi, postoje zapravo 4 segmenta u kojima su one važne. Kada snimate video o tome kako započeti YouTube kanal, vaša ključna riječ je kako započeti YouTube kanal, započinjanje YouTube kanala. Naravno da želite to staviti u naslov. Onda, u opisu, pokazat ću vam to i na primjeru, što prije u opisu želite ponovo uključiti vašu glavnu ključnu riječ. Moja je bila kako pokrenuti YouTube kanal i zato je ona prva u opisu mog YouTube videa koji je na tu temu. Također nešto bitno su tagovi i u tagovima koristiti razne oblike sintagmi i izraza pomažete ljudima da lakše nađu vaš video. Vjerovali ili ne, YouTube je toliko pametan i algoritmi su već toliko dobro napravljeni i koriste umjetnu inteligenciju da oni zapravo čuju. Run. I ako imate video o ključnim riječima, bitno je da ponavljate ključne riječi, izgovarate to tokom videa, jer YouTube razumije puno jezika već i može vidjeti da li je opis koji ste napisali i naslov vezan uz ono o čemu pričate. Sa ključnim riječima, što su one povezanije kroz sve naše videe i kroz naš kanal, to nas YouTube algoritam više voli i veća vjerojatnost da kada neko traži ključnu riječ ili nešto slično ključne riječi koje smo odabrali i imamo recimo ključne tagove, veća vjerojatnost da će nas izbaciti više na tražilici. Ja ću vam pokazati na primjeru svog videa koji je prvi video na mom kanalu. Kada se konkretno upiše moja ključna riječ je drugi ili treći rezultat. Makar postoje videi sa tom ključnom riječi koji imaju puno više pregleda, ali nisu 100% optimizirani i jednostavno sam ih ja svojim videom i svojom optimizacijom na neki način pobjedio. Također ono što treba imati na umu da kada se traži za svakog će tražilica, ovisno o preferencijama i nekim drugim postavkama unutar YouTube-a, izgledati drugačije. Recimo ako ste isključili videe na svim drugim jezicima osim na engleskom ili na hrvatskom ili na kojem god jeziku, naravno tražilica će izbacivati drugačije. Kako funkcionira TubeBuddy, dakle kada ga instalirate na Chrome-u add-on i onda jednostavno se ulogirate sa svojim YouTube kanalom i onda vam se tu pokaže ono zapravo gdje vam TubeBuddy koristi je. Recimo, ja kad sam htio napraviti prošli video, sam išao pretražiti kako pokrenuti YouTube kanal. Kao što možete vidjeti, ja sam uspio doći do 3. mjesta, znači samom činjenicom da sam napravio analizu i optimizaciju ključnih riječi. Ono što je bitno, tu imate ovaj keyword score koji vam pokazuje koliko ljudi pretražuju ono što ste vi odlučili napisati kao pojam i kakva je konkurencija. Znači, kao što se vidi, ljudi baš ne pretražuju, ali konkurencija nije velika i nekakav je skor da je to ok. To znači samo da trebate se potruditi napraviti stvarno dobar sadržaj kako bi pretekli možda neke videe koji imaju više pregleda i možda ti kanali imaju više subscribera, ali evo ja sam uspio preteći neke kanale, provjerio sam tuđih računa, negdje 5. i 6. budem u tražilici. Tako da utrošiti vrijeme na napisati opis i dodati tagove se isplatilo. A sada ću vam pokazati kako se dodaju tagovi i gdje vam tu može pomoći TubeBuddy. Znači kada idem na svoj studio, idem ih kao editirati i tu imam svoje oznake. Ovdje gdje vidite broj, zapravo ključne riječi za koje se ja rangiram da neko traži u tražilici. Recimo kad neko napiše što napraviti prije prvog YouTube videa, ja sam prvi. Kad
neko napiše kako pokrenuti YouTube kanal u 2020. ja iskačem prvi. Dakle, ja sam u tagove uključio sve nekakve sintagme koje su ili direktno povezane s videom. O čemu raditi videe, kako pokrenuti YouTube kanal, pokretanje YouTube kanala, otvaranje YouTube kanala. Sam stavio neke općenite, ali za koje bi se volio rangirati. Dakle, ako vi tu stavite tagove, ne znam, nekog popularnog YouTubera i njegovo ime, teško da ćete se rangirati za njegovo ime jer on jednostavno je sigurno veći autoritet za svoje ime nego što ste vi. TubeBuddy u principu koristimo da vidimo koliko su nam uspješne naše ključne riječi i da li ima uopće smisla raditi video na te teme. A ono što je možda malo više ručni rad, je napisati opis za YouTube. Evo, moj video se zove eksperiment kako pokrenuti YouTube kanal u 2020. Onda, kao što možete vidjeti, kako pokrenuti YouTube kanal u 2020. je odmah prva ključna riječ, prva sintagma kad počnem pisati opis. Šta će mi to dati da kada napišem kako kakao. U opisu mi se ovo podeblja, znači Google je prepoznao da ja koristim zapravo ključnu riječ i da sam donekle autoritet. Ali znači ono što je meni najvažnije je da nema trikova, nema e sad ću ja izvesti neku magiju pa odjednom ću sutra imat 5000 followera, odnosno subscribera. Ne, nego ajmo vidjeti šta sve možemo, što bilo ko od nas kad nema pojma o YouTube-u, kada napravi svoj kanal, šta ta osoba može sve napraviti da pozicionira svoj video što bolje. Naravno tu ima milijun još segmenata osim ključnih riječi kao što su kvaliteta sadržaja, kvaliteta zvuka, kako vam izgleda Thumbnaili zapravo su prije nekad davno i YouTube sam za sebe izabrao thumbnail, a sada dobar thumbnail ili loš thumbnail može učiniti da video uspije ili da ne uspije. To su sve također teme koje planiram pokriti. Hvala vam ljudi što ste poslušali, što vam imam za reći o ključnim riječima, zašto su one uopće bitne i zašto želim optimizirati svoj kanal za ključne riječi i povezati ključne riječi sa tematikom onog što snimamo. Please, subscribeajte se, svaki tjedan vam donosim nove savjete, svake srijede novi video o društvenim mrežama, YouTube-u, kreiranju sadržaja. Već ste me sad vidim tražili dosta da vam pokažem kako editiram svoje videe i možda će to biti idući tutorial, možda će biti nešto drugo, ovisno o tome kako ću se osjećat. Ništa, uživajte i vidimo se iduću srijedu i subscribeajte i lajkajte i šerajte i pokažite još više ljubavi. Hvala vam, pusa!